Anjang i dobrodošli u novi video Hajde na korejskom. Današnja tema nam je kupovina. Danas učimo sino-korejske brojeve i kako da kupujemo na korejskom jeziku, odnosno koji nam je vokabular potreban na pijaci, prodavnici i u kafiću. U korejskom postoje dva sistema brojeva, postoje korejsko-korejski brojevi i sino-korejski brojevi. Primjena sino-korejskih brojeva je za datum, minute i sekunde, odnosno godina, mesec, dan, minute i sekunde. Oznake, broj telefona i mere, u smislu litri, kilogrami, centimetri i slično, adrese i broj sprata. Kao i za sve brojeve preko 100. U korejskom sistemu brojeva imamo brojeve danas samo do 99. Broj telefona se kaže 전화번호. 전화번호. Sino-korejski brojevi idu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 0 je yang. Yang. Ako želimo da kažemo 11, odnosno 10, 1, reći ćemo 10, 10 i tako dalje. 2, 10, 3, 10, 40 i tako dalje je isto kao u srpskom. I, 10, 30, 40 i tako dalje. 55 je recimo 50, o. Bek je 100, i bek 200. Ne postoji irbek, kao što i ne postoji irčon. Kod nas imamo 100, 1000, u korejskom je samo 100, 1000. Bek, ton. Man je koncept koji ne postoji u srpskom. Man je 10.000 i ako želimo da kažemo 100.000, reći ćemo simman. Simman. Piše se sipman, ali dođe do jednačenja u izgovoru i čuje se kao simman. Hajde da čitamo neke brojeve. 38, 38, 196, 196, 782, 782, 931, 931, 3467, 3467, 15684, 15684, 10428, 10428. Korejska valuta je won. Hajde da vidimo šta nam treba za kupovinu na pijaci. 안녕하세요. 이 사과를 사고 싶어요. 사과는 얼마예요? 포도도 사고 싶어요. 포도는 얼마예요? Saga je jabuka, podo grožđe, do takođe, ili i koje stavljamo na imenicu i onda znači i to nešto. Glagol sada u prezentu sajo je kupiti. Go 싶다 znači želim da i taj gramatički nastavak stavljamo na osnovu glagola, nebitno da li se završava na suglasnik ili samoglasnik. Dalje ga menjamo po vremenima, načinu persiranja i tako dalje. Hajde da prevedemo. Zdravo, želim da kupim ove jabuke. Koliko su jabuke? I grožđe, takođe, želim da kupim. Koliko je grožđe? 안녕하세요. 이 사과를 사고 싶어요. 사과는 얼마예요? 포도도 사고 싶어요. 포도는 얼마예요?
안녕하세요. 사과는 8,000원이에요. 포도는 505,000원이에요. 떠오세요. To, opet, sejo je nastavak za imperativ. Ukoliko se glagol završava na suglasnik, stavljamo sejo, a ako se završava na samoglasnik, samo sejo. Zdravo, jabuke su 8.000 wona, grožđe je 5.500. Dođite opet. 안녕하세요. 사과는 8,000원이에요. 포도는 5,500원이에요. 떠오세요. Da vidimo kupovina u prodavnici. 모두 얼마예요? 현금으로 계산해요. 봉투도 주세요. 모두 sve, 현금 novac, cash, 카드 kartica, 봉투 kesa, 계산하다, 계산해요, platiti. 주세요, dajte mi. To je kombinacija glagola čuda, dati i nastavka sejo za imperativ. Koliko je sve? Platit ću kešom. Dajte mi i kesu. 모두 얼마예요? 현금으로 계산해요. 봉투도 주세요. 이 가격에서 할인돼요? 카드로 계산해요. 그리고 영수증도 주세요. 가격, cena, 할인, popust, 되다, 돼요, postati, moći ili funkcionisati. 영수증, račun. Da li na ovu cenu ide popust? Plaćam karticom. I dajte mi račun. 이 가격에서 할인돼요? 카드로 계산해요. 그리고 영수증도 주세요. Koliko nečega kupujemo? Za šolje, čaše, pića koristimo korejske brojeve i brojivu imenicu chan. Za brojeve imenice uvek koristimo korejske brojeve. Njih ste sigurno čuli. Na internetu ih zovu Native Korean Numbers. I oni idu hana, tur, set, net, tasot, josot i tako dalje. Ali se brojevi do 4 kada su uz neku brojevu imenicu skrate. I onda će jedna šolja ili čaša biti han chan, du chan, 2, se chan, 3, ne chan, 4, dasot chan, 5. Znači, han chan, tu chan, se chan, ne chan, dasot chan. Dajte mi kafu će biti 커피를 주세요. 커피를 주세요. Ako želimo da kažemo dajte mi 2 šolje kafe, reći ćemo 커피 2 잔 주세요. 커피 2 잔 주세요. 케이크를 주세요. 케이크를 주세요. Dajte mi tortu. 아이스티를 주세요. 아이스티를 주세요. Dajte mi iced tea. 버블티를 주세요. 버블티를 주세요. Dajte mi bubble tea. Ako ja želim da kažem dajte mi 1 čašu bubble tea, reći ću 버블티 한 잔 주세요. 버블티 한 잔 주세요. To je to za danas. Nadam se da su vam jasniji sino-korejski brojevi. Ukoliko imate bilo kakva pitanja za učenje korejskog, slobodno mi se javite u DMs na korejski_jezik. Ukoliko želite da krenete da učite korejski jezik sa mnom, prijave su uvek otvorene, a u međuvremenu možete posetiti link 3 u opisu mog profila na Instagramu i naći neki interesantan sadržaj. Annyeong!